2001. negdje na Stjemenu sadili boreke sa obitelji Kostelić. Da se rekao da ćemo imati svjetsko prvenstvo u skijanju na Stjemenu za 4 godine. To je bilo povijest, to je bilo prije 15 godina, odnosno 17 godina. Tada sam rekao da nije bilo obitelji Kostelić, da ne bi bilo svjetskog kupa na Stjemenu, ali prije svega da nije bilo naših Zagrebčana, mojih sugrađana. Sad moram reći ovdje, ali točno je da nije bilo sugrađana i povjerenja sugrađana i obitelji Kostelić i nikad ne bi imali svjetski kup u skijanju na Stjemenu za žene i muškarce. A sad ću ovdje reći sljedeće i stiću završiti, neću puno pričati. Priča ova dvorana, ovo ide u povijest. Mi ćemo idući tjedan ovdje imati prvi put prvenstvo Hrvatske u zatvornom prostoru za atleticu. I sad ću reći jednu rečenicu. Drago mi je da se ovdje vidim, gledajte Stipu kod Meštrović iz Otavica radio. Pogledajte, gledajte, ja sam iza njega malo. To je naša Hrvatska. Pogledajte Sandru, ona je ko Afrodita, ko boginja ljubavi, gledajte. Gledajte naše Hrvače, ovdje vidim Metlingera. Žuga je, braću moje, Žuga je 365, moje prijatelje. Starčevića, tu je Kutnik i sve sveta, naše Hrvače. Vidim, tu je Možnik, Glasnović, vidio sam negdje i Jeli Glasnović je tu, Možnika sam negdje vidio. Tu je, evo ga, negdje se sakrio sa strane i da ne nabrajam. Da nema Sandre i ti krasni naši dečki zagrebački, mi ovo ne bi još napravili. Ali oni su nas natjerali da to napravimo. I Sandra, hvala ti. I dečki vam hvala. Jer mi jednostavno nismo imali, ja sam iskren do kraja, nemam razloga da ne bude. I hvala vam od srca što ste nas natjerali da ovo napravimo. Mi ćemo za mjesec dana otvoriti ovdje i boksački centar. Radimo projekt rukometnog doma ovdje, odmah 70 metara dalje, na površini od 140 sa 65 metara. A uskoro ćemo obznaniti da ćemo najvjerojatnije u Lučkom vrlo brzo učiniti izglednim da naši Hrvači u dvorani u Lučkom dobiju i svoj dom.